U jednom od najskupljih hotela na Jadranskoj obali, gdje more miluje stijene, a zvuk valova zvuči kao glazba za bogate i slavne, konobarica po imenu Ana pripremala se za najzahtjevniji dan u svom životu. Imala je 26 godina, radila je u hotelu već 4 ljeta zaredom. Bila je tiha, marljiva, skromna djevojka. Svi su je u osoblju voljeli jer nikad nije prigovarala. Bila je ta koja ostaje nakon smjene, pere čaše kad svi drugi odu, i još se nasmije kad joj ostave 10 kuna napojnice, no taj dan nije bio običan. To jutro, u garderobi hotela, čula je žamor među osobljem. Dolazi cijela elita. Sve poznate face. A mladoženja kažu da je milijunaš. Ima IT firmu u Americi. U Americi. Ana. Možeš to zamislit? Kažu da ga je Forbes stavio među 30 ispod 30. Ana nije previše slušala. Nije ju zanimalo bogatstvo ni slava. Imala je svojih problema, nakon što je ostala bez roditelja u prometnoj nesreći, sa samo 19 godina, morala je odustati od fakulteta kako bi skrbila za mlađu sestru Klaru. Radila je sve, konobarenje, čuvanje djece, sezonske poslove. Imala je samo jedan cilj, da Klara završi školu i postane nešto više. Za sebe nije imala velikih snova. Samo preživjeti, ali tog dana nešto se dogodilo, početak vjenčanja, dok su gosti ulazili u luksuznu dvoranu. Ana je nosila pladnjeve sa šampanjcem, hodajući s onom elegancijom koju samo oni s dugim stažem imaju. Osmijeh na licu, ali pogled izbjegava svakoga. Nije voljela biti u središtu pažnje. U dvorani su bili svi glumci, sportaši, političari, influenceri. Sve je sjajilo od zlata, cvijeća, kristala, a onda, na velikom platnu, počele su se izmjenjivati fotografije mladenaca. Bio je to video prikaz njihovog života, kako su se upoznali, njihova putovanja, djetinjstva. Ana je stajala uz rub sale s pladnjem u ruci, kad je ugledala jednu sliku, i zastala. Pladanj joj se skoro ispustio iz ruke. Na slici je bio mladi dječak, 6 ili 7 godina star, s prepoznatljivim osmijehom i kestenjastom kosom. Ali ono što joj je presjeklo dah bila je žena koja je stajala pokraj njega. Nosila je plavu haljinu. Imala je isti lančić koji je Ana čuvala u kutiji još od djetinjstva. Isto lice. Bila je to njezina majka. Ana nije mogla vjerovati, potraga za odgovorima, bila je prestravljena. Pitala se je li to neka greška. Montaža. Isti izgled. Ali znala je, majčinu sliku bi prepoznala iz zatvorenih očiju. Ušla je u skladište iza šanka i počela plakati. Disanje joj je bilo ubrzano. Srce joj je tuklo kao ludo. Kako je moguće da slika njezine pokojne majke bude na vjenčanju milijunaša? Kad se smirila, vratila se na posao, ali više nije bila ista. Proučavala je mladoženju. Bio je visok, ozbiljan, ali s blagim osmijehom. Nije djelovao kao netko tko bi lagao ili skrivao nešto. Zvao se Dorijan Novak i onda se prisjetila prezime Novak. Majka joj je prije smrti pričala o nekome koga je voljela. Rekla je da se zaljubila kad je imala 19. Taj dečko ju je napustio. Nikad nije spominjala njegovo ime. Samo da se zvao D. Je li moguće? Ana i Dorijan, istina se otkriva. Nakon večere, skupila je hrabrost. Prišla je mladoženi dok je stajao sam na terasi, gledajući u more. Oprostite, gospodine Novak, Dorijan se okrenuo. Bio je ljubazan, da. Mogu li vam pomoći? Ana je drhtala. Zovem se Ana. Radim ovdje kao konobarica. Znam da je možda čudno što vam prilazim, ali, na onoj slici koju ste prikazali, žena koja stoji pored vas kao dijete. Tko je to? Dorijan je zastao. Pogledao ju je iznenađeno. To je bila žena koja me čuvala kad sam bio mali. Moja dadilja. Moja najdraža osoba na svijetu kad sam imao 5-6 godina. Moj otac je često putovao, majke nije bilo, a ona je bila moj svijet. Ana je jedva progovorila. Zvala se Lara. Dorijan je otvorio oči. Da. Kako vi? Glas mu je zadrhtao. Ana je tada izvadila lančić. Otvorila medaljon. Unutra je bila slika iste žene. Ona je bila moja majka. Šok i istina iz prošlosti. Dorijan je sjeo. Nije mogao vjerovati. Počeli su razgovarati. Isprva tiho, zatim u suze.
uz emocije koje nisu mogli zaustaviti, ispostavilo se da su njihovi životi povezani više nego što su mogli zamisliti. Dorianov otac i Anina majka su bili u tajnoj vezi. No kad je zatrudnjela, on ju je ostavio. Rekao joj je da će dijete biti prepreka njegovoj karijeri. Nije želio priznati očinstvo. Lara je otišla iz grada, prekinula svaki kontakt i nikad nije rekla tko je otac djeteta. Umrla je u nesreći kad je Ana imala 19 godina, a otac nikad nije saznao za nju, ali Ana i Dorian odrasli su u paralelnim svjetovima. Dorian u bogatstvu, Ana u siromaštvu. A ipak ih je sudbina spojila, baš na dan kad je on trebao zakoračiti u novi život. Iznenađenje na kraju vjenčanja, Dorian nije mogao samo nastaviti s večeri. Uzeo je mikrofon pred svih 300 uzvanika i rekao: dame i gospodo, danas sam trebao započeti novo poglavlje života. Ali sudbina je htjela da otkrijem nešto nevjerojatno. Upoznajte moju sestru. Ana je izašla, zbunjena, rumena, ne znajući što da radi, publika je ustala. Aplauz je trajao minutama, mladenka, na sreću, bila je žena širokog srca. Zagrlila je Anu. Tvoja majka je bila najbolja osoba koju sam poznavala, rekla joj je. Epilog: godinu dana kasnije, Ana više ne radi kao konobarica, zahvaljujući Dorianu, dobila je stipendiju i završila školu. Sad vodi zakladu u čast svoje majke, koja pomaže mladim djevojkama bez obitelji, a svaki put kad vidi onu staru sliku, onu s dječakom i njezinom majkom, nasmije se. Jer zna, sudbina uvijek pronađe svoj put, čak i kada misliš da si nevidljiva konobarica na vjenčanju bogatih, možeš otkriti istinu koja ti zauvijek promijeni život. Ana je sjedila na terasi male kuće tik uz more. Miris soli i borova širio se zrakom dok je listala stare albume. U rukama je držala istu onu sliku, dječak i njezina majka, ruku pod ruku, ispred stare kamene kuće u Istri. Nije mogla vjerovati kako se život promijenio u samo godinu dana. Od obične konobarice bez ikakve budućnosti, postala je direktorica zaklade Lara, nazvane po njezinoj majci. Zaklada je pomagala djevojkama iz domova, samohranim majkama i siromašnim studenticama, svima onima koje je društvo zanemarilo. Iako nije voljela govoriti pred ljudima, svakodnevno je držala govore, razgovarala s investitorima i bila lice dobrote za cijelu regiju, sve zahvaljujući Dorianu, ali ono što je najviše voljela bio je odnos koji su ona i on izgradili. Nisu postali samo brat i sestra, postali su najbolji prijatelji. Dorian ju je uzeo za počasnu kumu na vlastitom vjenčanju. Posjećivali su grob njihove majke zajedno. Dijelili su djetinjstvo koje nikad nisu imali. Pričali su o svemu, o boli, o gubicima, o planovima. Dorian se promijenio. Luksuz i status više mu nisu bili prioritet. Počeo je ulagati u domaće projekte, pomagati zajednici. Otvorio je centar za mlade poduzetnike, a često je govorio: sve je to zahvaljujući Ani. Da nije bilo nje, još bih živio u iluziji da znam tko sam. Neočekivani obrt. Jednoga dana, dok je Ana organizirala humanitarnu večeru u Zagrebu, prišla joj je nepoznata starija žena. Ti si Ana, zar ne? Ana je zbunjeno kimnula. Zovem se Marija Novak. Bila sam sestra Dorianove majke. Ana je osjetila jezu. Nikad nisam vjerovala da je Lara, da je ona bila samo dadilja. Znam što je bila. Bila je ljubav njegova oca. Bila je netko tko je bio zabranjen. Njegova žena, moja sestra, bila je hladna, ambiciozna žena. Znala je za Laru. I mrzila ju je. Ja sam znala istinu, ali nisam smjela govoriti, dok niste izašli u javnost. Ana ju je pogledala šokirano. Što pokušavate reći? Lara nije bila samo njegova ljubavnica. Bila je njegova tajna žena. Vjenčali su se u inozemstvu, ali brak je poništen pod pritiskom obitelji. Ti nisi samo Dorianova sestra. Ti si i nasljednica. Ana je ostala bez riječi. Bitka za istinu. U sljedećim tjednima počelo je otkrivanje obiteljske dokumentacije. Stare fotografije, dopisi, potvrde sumnje, vjenčani list iz Njemačke, slike sa svadbe, izjave svjedoka. Dorian je stajao uz nju kao stijena. Kad su pravnici došli s prijetnjama zbog imovine, rekao je: ako Ana nema pravo na polovicu onoga što je moj otac stvorio, onda ne želim ni ja imati ništa. Na kraju, nije se radilo o novcu. Radilo se o pravdi. Ana nije tražila imanje, vile ni dionice. Sve što je htjela bila je istina.
I priznanje da njezina majka nije bila nikakva služavka, nego žena vrijedna poštovanja, i to je dobila. U javnoj objavi, Dorian je sa suzama u očima rekao: ova zemlja duguje jednu ispriku ženi koju su svi zaboravili. I jednoj djevojci koja je, ni iz čega, stvorila čudo. Na svečanom otvorenju centra za žene, Lara Novak, Ana je govorila pred tisućama ljudi, nosila je plavu haljinu, baš poput one kakvu je njezina majka imala na onoj slici. Klara, njezina mlađa sestra, sada je studirala psihologiju u Beču, zahvaljujući stipendiji zaklade. Sjedila je u prvom redu. Ponosno gledajući, Dorian i njegova supruga stajali su do Ane, držeći malog sina, kojeg su nazvali Luka Lara Novak, u čast žene koja je povezala njihove živote. Ljeto je bilo na vrhuncu, a Split je vrvio turistima. Ana je tog dana kasnila na sastanak u zakladi jer se zadržala u jednom sasvim običnom kafiću uz rivu. Voljela je dolaziti tamo jer je podsjećao na dane kad je i sama posluživala stolove, kad je svijet bio jednostavniji i kad nije nosila haljine od dizajnera niti potpisivala donacije s milijunskim iznosima. Sjela je za mali stol i naručila kavu. Pogled joj je pao na jednog muškarca koji je sjedio nedaleko. Bio je to netko koga nije vidjela godinama, ali tko joj nikad nije nestao iz srca. Luka, bio je to isti onaj Luka s kojim je dijelila školske dane, prvi poljubac i prvu pravu ljubav. Otišao je u inozemstvo s roditeljima kad su imali 17. Otišao bez pozdrava, bez oproštaja. Godinama nije znala što se dogodilo, a sad je tu, sjedi, gleda more, a u rukama drži novine s njezinim likom na naslovnici. Ana Novak, žena koja mijenja Hrvatsku, pogledi su im se susreli. Luka je ostao bez daha. Ana također, Ana. Upitao je, nije znala što reći. Osmijeh joj se pojavio nesvjesno. Luka, ponovno spojeni, razgovor je tekao isprva oprezno, ali ubrzo se pretvorio u bujicu sjećanja, smijeha i tišine između rečenica koja govori više nego riječi. Luka je postao arhitekt. Vratio se u Hrvatsku kako bi pomogao u obnovi kulturnih objekata u Dalmaciji. Nije znao da će sresti nju. Nije znao da će žena koja mu je slomila srce postati simbol dobrote u regiji. Ana je, s druge strane, pokušavala ostati smirena. Srce joj je tuklo kao nekoć, kao onih ljetnih večeri kada su trčali kroz maslinike i prvi put sanjali o svijetu koji će osvojiti. Zašto si otišao bez riječi? Pitala ga je napokon. Luka je uzdahnuo, roditelji su sve odlučili preko noći. Obećao sam ti da ću pisati i pisao sam, Ana. Mjesecima. Svaki tjedan. Ali ti nikad nisi odgovorila. Ana se smrznula. Nikad nisam dobila ništa. Onda se oboje sjetili, njezina majka. Tada preplašena, stroga, zaštitnički nastrojena, često je skrivala stvari. Pogotovo kad je osjećala da Ana odlazi predaleko srcem. Je li moguće da je skrivala pisma? Luka joj je tada pokazao nešto iz novčanika, staro, izblijedjelo pismo koje nikad nije poslao. Pisalo je, ako me jednog dana ponovno vidiš, znaj da sam te volio. I da te nikad nisam prestao čekati. Ana nije mogla više izdržati. Suze su joj potekle, ljubav kao druga prilika. U mjesecima koji su uslijedili, Luka i Ana su se ponovno povezali, ali ovaj put, bez dječjih iluzija. Sad su bili dvoje odraslih ljudi s ranama, iskustvima, ali i nevjerojatnom snagom da si oproste. Bilo je trenutaka kad su se prepirali. Kad su sumnjali. Ali temelj, ono staro, iskreno, ostalo je. Dorian je bio prvi koji je rekao, znao sam da će se vratiti. Sudbina ti uvijek pošalje ono što si zaslužila, ali kad si spremna, Klara je bila oduševljena. Uvijek sam znala da si ti ona koja vjeruje u prave stvari. U jesen su zajedno otputovali u Toskanu, prvi zajednički odmor. Tamo, među vinogradima, Luka je kleknuo, znam da si sada sve što ja nisam mogao ni zamisliti. Ali još uvijek si ona djevojka iz maslinika koju nisam mogao prestati voljeti. Hoćeš li ovog puta reći da? Ana se nasmijala kroz suze. Ne ovog puta, Luka, zauvijek, posljednje poglavlje, vjenčanje koje nije bilo obično. Godinu dana kasnije, održalo se još jedno vjenčanje. Ali ovaj put, Ana nije nosila pladanj. Nije stajala u kutu sale. Nije služila bogate goste, ona je bila mladenka, u bijeloj haljini, hodala je prema Luki, dok je Dorian vodio do oltara,
Bio je to dan bez glamura i spektakla, samo prijatelji, zakladna djeca, sestra Klara i stari zaposlenici hotela gdje je sve počelo. Sliku njezine majke stavili su na počasno mjesto, a iza Ane, djevojčica iz doma, sada stipendistica zaklade, nosila je lančić s medaljonom. Ana joj ga je darovala rekavši, nosi ga i nikad ne zaboravi, bez obzira gdje počneš, ti možeš postati bilo tko. Klara Novak je odrasla. Više nije bila ona sramežljiva djevojčica koja je čitala knjige u kutu sobe dok je sestra radila duge smjene u restoranu. Sada je bila mlada psihologinja, diplomirana u Beču, s nevjerojatnim osjećajem za ljude, ali i s jednom dubokom ranom u sebi, osjećajem da će uvijek biti ona druga sestra, bez obzira koliko Ana ponavljala da su ravnopravne, bez obzira na sve što je prošla uz nju. Klara je često osjećala kao da živi u Aninoj sjeni. Sve je kulminiralo kad je, po povratku u Hrvatsku, Klara dobila ponudu za posao u samoj zakladi Lara. Prvo je bila oduševljena, no ubrzo se javila tjeskoba. Ako ostanem tu, rekla je Ani jednog jutra dok su pile kavu u vrtu, ljudi će me uvijek gledati kao tvoju mlađu sestru. Nikad kao Klaru. Ana je dugo šutjela, a onda rekla, onda idi i napravi svoje. Idi tamo gdje te neće povezivati sa mnom, ali gdje ćeš ti moći pomoći onima koji trebaju tebe. Put u sjevernu Hrvatsku, nova misija. Klara je odlučila preuzeti izazov u jednom malom slavonskom selu, gdje su trauma, siromaštvo i depresija ostavljali duboke tragove na mladima. Pridružila se timu psihologa u lokalnom centru i počela graditi povjerenje među ljudima koji su izgubili nadu. Tamo je upoznala Ivana, učitelja informatike koji se brinuo o svojoj teško bolesnoj sestri. Bio je povučen, pomalo ciničan, ali imao je jedno od onih srca koje kuca tiho, ali snažno. Isprva su se često sukobljavali. Klara je bila urbana, obrazovana, puna energije, dok je Ivan bio realan. Tihi borac sa svojim demonima, no dan po dan, prepirku po prepirku, dogodilo se ono neizbježno, zbližili su se, poglavlje V. Ana i Luka, kad ljubav postane izazov. Ana i Luka su u međuvremenu dobili dijete, djevojčicu koju su nazvali Mila. Bila je vesela, bistruka djevojčica s kovrčavom kosom i osmijehom kakav je Lara imala na onoj staroj slici, ali brak, koliko god bio ispunjen ljubavlju, suočavao se s izazovima. Luka je bio sve više na terenu, restauracije, gradilišta, putovanja. Ana je bila u središtu pozornosti, intervjui, emisije, gala večere, ponekad su se mimoilazili kao brodovi u noći. Jedne večeri, Ana je došla kući i pronašla Luku u tišini. Samog za stolom, ne bojim se da te gubim, Ana, rekao je, bojim se da se pretvaramo u ljude koji se vole, ali nemaju vremena pokazati to. Ana je prvi put osjetila strah, shvatila je da će morati birati između milijun projekata i jedne obitelji. Obiteljska odluka. Sutradan, na pres konferenciji, Ana je najavila da se povlači iz javnog života na godinu dana. Sad želim biti majka, supruga, sestra. Želim živjeti, a ne samo pomagati drugima da to učine. Mediji su bili šokirani. Naslovi su vrištali. Mnogi su mislili da je to pad, ali bio je to tek novi rast. U toj tišoj godini, Mila je prohodala, Ana i Luka ponovno pronašli onaj isti pogled s početka priče. A Klara, sada već snažna i poznata psihologinja, došla je u Zagreb s Ivanom. Velika obljetnica, 10 godina zaklade Lara. Prošlo je 10 godina otkako je Ana prvi put stala na vrata onog luksuznog vjenčanja. Sada, u velikoj dvorani hotela Pelis, stajala je s Klarom, Lukom, Dorijanom i Ivanom. Mila je stajala ispred svih i rekla rečenicu koja je rasplakala cijelu dvoranu: moja baka je bila dobra žena. Moja mama je snažna žena. A ja ću biti hrabra, kao obje. Ana je zaplakala. Dorijan ju je zagrlio, a publika ustala na noge. Taj trenutak nije bio samo svečanost. Bio je krug koji se zatvorio. Klara i Ivan su nakon svečane obljetnice zaklade odlučili uzeti nekoliko dana mira, bez medija. Bez kamera, bez planova, otišli su u drvenu kućicu na Velebitu, okruženi šumom i tišinom koju oboje nisu znali da trebaju. Bili su tu samo njih dvoje, knjige i miris borova. Jednog jutra, dok su pajlaj čaj na verandi, Ivan je iz džepa izvadio malu kuticu. Nema prstena, rekao je uz osmijeh. Nisam imao vremena. Ali imam nešto drugo. Izvadio je stari kamenčić, poliran, gladak, tamnoplavi. Klara ga je prepoznala odmah. Bio je to onaj isti kamen koji su kao djeca pronašli na moru, kad su imali možda 10 godina. Tada joj je rekao:
Ovo je kamen koji ćeš mi vratiti kad se ponovno sretnemo kao odrasli, sjećam se, šapnula je, znam da si navikla na velike geste. Sestra ti je ikona. Ali ja nemam ništa veliko. Samo ovo. I jedno pitanje. Zastao je. Pogledao ju ravno u oči, Klara, hoćeš li biti moj dom? Ona nije trebala ni trenutak, uvijek sam to bila. Samo si morao pronaći put kući, poglavlje VI, Mila glas novog pogleda na svijet, bilo je ljeto, opet. Mila je imala 9 godina i stajala na pozornici škole, na večeri koju su organizirali roditelji i djeca zaklade. Bila je najmlađa govornica, držala je papirić u rukama, ali brzo ga je stavila dolje. Pogledala je publiku. Duboko udahnula i tada je progovorila, jednostavno, ali s tolikom snagom da su i odrasli plakali, monolog Mile, moja mama nije rođena bogata. Nije imala puno igračaka. Nije imala ni tatu. Ali imala je srce, moja teta Klara je mislila da nije važna. Da nije kao mama. Ali meni je važna. Jer me naučila kako se ljudi slušaju, ne samo čuju, a moj tata, on zna graditi kuće. Ali meni je najdraže kad gradi kule od jastuka. I kad zaspim kraj njega, svi pričaju o velikim stvarima. O novcu. Zakladama. Televiziji. Ali nitko ne govori o tome da svako dijete samo želi jedno, da ga netko pogleda i vidi, ne kao projekt. Ne kao statistiku. Nego kao osobu, zato ja neću biti slavna. Neću biti bogata, bit ću netko tko vidi druge. I tko ih nikad ne zaboravlja, kao što je netko jednom vidio moju mamu, dok je nosila tacnu na jednom vjenčanju. Ali Ana i Dorijan odrasli su u paralelnim svjetovima. Dorijan u bogatstvu, Ana u siromaštvu. A ipak ih je sudbina spojila, baš na dan kad je on trebao zakoračiti u novi život, iznenađenje na kraju vjenčanja, Dorijan nije mogao samo nastaviti s večeri. Uzeo je mikrofon pred svih 300 uzvanika i rekao, dame i gospodo, danas sam trebao započeti novo poglavlje života. Ali sudbina je htjela da otkrijem nešto nevjerojatno. Upoznajte moju sestru, Ana je izašla, zbunjena, rumena, ne znajući što da radi, publika je ustala. Aplauz je trajao minutama, mladenka, na sreću, bila je žena širokog srca. Zagrlila je Anu. Tvoja majka je bila najbolja osoba koju sam poznavala. Rekla joj je, epilog godinu dana kasnije, Ana više ne radi kao konobarica, zahvaljujući Dorijanu, dobila je stipendiju i završila školu. Sad vodi zakladu u čast svoje majke, koja pomaže mladim djevojkama bez obitelji, a svaki put kad vidi onu staru sliku, onu s dječakom i njezinom majkom, nasmije se, jer zna, sudbina uvijek pronađe svoj put. Čak i kada misliš da si nevidljiva konobarica na vjenčanju bogatih, možeš otkriti istinu koja ti zauvijek promijeni život. Ana je sjedila na terasi male kuće tik uz more. Miris soli i borova širio se zrakom dok je listala stare albume. U rukama je držala istu onu sliku, dječak i njezina majka, ruku pod ruku. Ispred stare kamene kuće u Istri, nije mogla vjerovati kako se život promijenio u samo godinu dana. Od obične konobarice bez ikakve budućnosti, postala je direktorica zaklade Lara, nazvane po njezinoj majci. Zaklada je pomagala djevojkama iz domova, samohranim majkama i siromašnim studenticama, svima onima koje je društvo zanemarilo. Iako nije voljela govoriti pred ljudima, svakodnevno je držala govore, razgovarala s investitorima i bila lice dobrote za cijelu regiju, sve zahvaljujući Dorijanu. Ali ono što je najviše voljela bio je odnos koji su ona i on izgradili, nisu postali samo brat i sestra, postali su najbolji prijatelji. Dorijan ju je uzeo za počasnu kumu na vlastitom vjenčanju. Posjećivali su grob njihove majke zajedno. Dijelili su djetinjstvo koje nikad nisu imali. Pričali su o svemu, o boli, o gubicima, o planovima. Dorijan se promijenio. Luksuz i status više mu nisu bili prioritet. Počeo je ulagati u domaće projekte, pomagati zajednici. Otvorio je centar za mlade poduzetnike, a čisto je govorio, sve je to zahvaljujući Ani. Da nije bilo nje, još bih živio u iluziji da znam tko sam. Neočekivani obrt, jednoga dana, dok je Ana organizirala humanitarnu večeru u Zagrebu, prišla joj je nepoznata starija žena. Jednoga dana, dok je Ana organizirala humanitarnu večeru u Zagrebu, prišla joj je nepoznata starija žena, ti si Ana, zar ne?
Ana je zbunjeno kimnula, zovem se Marija Novak. Bila sam sestra Dorijanove majke. Ana je osjetila jezu, nikad nisam vjerovala da je Lara, da je ona bila samo dadilja. Znam što je bila. Bila je ljubav njegova oca. Bila je netko tko je bio zabranjen. Njegova žena, moja sestra, bila je hladna, ambiciozna žena. Znala je za Laru. I mrzila ju je. Ja sam znala istinu, ali nisam smjela govoriti, dok niste izašli u javnost. Ana ju je pogledala šokirano. Što pokušavate reći? Lara nije bila samo njegova ljubavnica. Bila je njegova tajna žena. Vjenčali su se u inozemstvu, ali brak je poništen pod pritiskom obitelji. Ti nisi samo Dorijanova sestra. Ti si i nasljednica. Ana je ostala bez riječi. Bitka za istinu. U sljedećim tjednima počelo je otkrivanje obiteljske dokumentacije. Stare fotografije, dopisi, potvrde sumnje, vjenčani list iz Njemačke, slike sa svadbe, izjave svjedoka. Dorijan je stajao uz nju kao stijena. Kad su pravnici došli s prijetnjama zbog imovine, rekao je: ako Ana nema pravo na polovicu onoga što je moj otac stvorio, onda ne želim ni ja imati ništa. Na kraju, nije se radilo o novcu, radilo se o pravdi. Ana nije tražila imanje, vile ni dionice. Sve što je htjela bila je istina. I priznanje da njezina majka nije bila nikakva služavka, nego žena vrijedna poštovanja, i to je dobila. U javnoj objavi, Dorijan je sa suzama u očima rekao: ova zemlja duguje jednu ispriku ženi koju su svi zaboravili. I jednoj djevojci koja je, ni iz čega, stvorila čudo. Završni trenuci, 2 godine poslije, na svečanom otvorenju centra za žene, Lara Novak, Ana je govorila pred tisućama ljudi, nosila je plavu haljinu, baš poput one kakvu je njezina majka imala na onoj slici. Klara, njezina mlađa sestra, sada je studirala psihologiju u Beču, zahvaljujući stipendiji zaklade. Sjedila je u prvom redu, ponosno gledajući. Dorijan i njegova supruga stajali su do Ane, držeći malog sina, kojeg su nazvali Luka. Lara Novak, u čast žene koja je povezala njihove živote. Posljednje riječi priče. Ana je zaključila govor ovim riječima: nekad sam nosila pladnjeve i gledala kako bogati nazdravljaju. Danas nazdravljam u ime svih onih koje su drugi zaboravili. Jer snaga nije u onome što imaš, nego u onome tko si. Kad nemaš ništa. Dok je publika ustajala i pljeskala, Ana je znala, život joj je dao priliku ne da se osveti prošlosti, nego da je izliječi. I sve je počelo na vjenčanju gdje je vidjela sliku. Ljeto je bilo na vrhuncu, a Split je vrvio turistima. Ana je tog dana kasnila na sastanak u zakladi jer se zadržala u jednom sasvim običnom kafiću uz rivu. Voljela je dolaziti tamo jer je podsjećao na dane kad je i sama posluživala stolove, kad je svijet bio jednostavniji i kad nije nosila haljine od dizajnera niti potpisivala donacije s milijunskim iznosima. Sjela je za mali stol i naručila kavu. Pogled joj je pao na jednog muškarca koji je sjedio nedaleko. Bio je to netko koga nije vidjela godinama, ali tko joj nikad nije nestao iz srca. Luka. Bio je to isti onaj Luka s kojim je dijelila školske dane, prvi poljubac i prvu pravu ljubav. Otišao je u inozemstvo s roditeljima kad su imali 17. Otišao bez pozdrava, bez oproštaja. Godinama nije znala što se dogodilo, a sad je tu, sjedi, gleda more, a u rukama drži novine s njezinim likom na naslovnici. Ana Novak, žena koja mijenja Hrvatsku. Pogledi su im se susreli. Luka je ostao bez daha. Ana također. Ana? Upitao je, nije znala što reći. Osmijeh joj se pojavio nesvjesno. Luka, ponovno spojeni, razgovor je tekao isprva oprezno, ali ubrzo se pretvorio u bujicu sjećanja, smijeha i tišine između rečenica koja govori više nego riječi. Luka je postao arhitekt. Vratio se u Hrvatsku kako bi pomogao u obnovi kulturnih objekata u Dalmaciji. Nije znao da će sresti nju. Nije znao da će žena koja mu je slomila srce postati simbol dobrote u regiji. Ana je, s druge strane, pokušavala ostati smirena. Srce joj je tuplo kao nekoć, kao onih ljetnih večeri kada su trčali kroz maslinike i prvi put sanjali o svijetu koji će osvojiti. Zašto si otišao bez riječi? Pitala ga je napokon. Luka je uzdahnuo, roditelji su sve odlučili preko noći. Obećao sam ti da ću pisati i pisao sam, Ana. Mjesecima. Svaki tjedan. Ali ti nikad nisi odgovorila. Ana se smrznula, nikad nisam dobila ništa. Onda se oboje sjetili, njezina majka,
tada preplašena, stroga, zaštitnički nastrojena, često je skrivala stvari. Pogotovo kad je osjećala da Ana odlazi predaleko srcem. Je li moguće da je skrivala pisma? Luka joj je tada pokazao nešto iz novčanika, staro, izblijedjelo pismo koje nikad nije poslao. Pisalo je: ako me jednog dana ponovno vidiš, znaj da sam te volio. I da te nikad nisam prestao čekati. Ana nije mogla više izdržati. Suze su joj potekle, ljubav kao druga prilika, u mjesecima koji su uslijedili. Luka i Ana su se ponovno povezali, ali ovaj put bez dječjih iluzija. Sad su bili dvoje odraslih ljudi s ranama, iskustvima, ali i nevjerojatnom snagom da si oproste. Bilo je trenutaka kad su se prepirali, kad su sumnjali. Ali temelj, ono staro, iskreno, ostalo je. Dorian je bio prvi koji je rekao: znao sam da će se vratiti. Sudbina ti uvijek pošalje ono što si zaslužila, ali kad si spremna, Klara je bila oduševljena. Uvijek sam znala da si ti ona koja vjeruje u prave stvari. U jesen su zajedno otputovali u Toskanu, prvi zajednički odmor. Tamo, među vinogradima, Luka je kleknuo: znam da si sada sve što ja nisam mogao ni zamisliti. Ali još uvijek si ona djevojka iz Maslinika koju nisam mogao prestati voljeti. Hoćeš li, ovog puta, reći da? Ana se nasmijala kroz suze: ne ovog puta, Luka, zauvijek. Posljednje poglavlje, vjenčanje koje nije bilo obično, godinu dana kasnije, održalo se još jedno vjenčanje. Ali ovaj put, Ana nije nosila pladanj. Nije stajala u kutu sale. Nije služila bogate goste, ona je bila mladenka, u bijeloj haljini, hodala je prema Luki, dok je Dorian vodio do oltara. Bio je to dan bez glamura i spektakla, samo prijatelji, zakladna djeca, sestra Klara i stari zaposlenici hotela gdje je sve počelo. Sliku njezine majke stavili su na počasno mjesto, a iza Ane, djevojčica iz doma, sada stipendistica zaklade, nosila je lančić s medaljonom. Ana joj ga je darovala rekavši: nosi ga i nikad ne zaboravi, bez obzira gdje počneš, ti možeš postati bilo tko. Zaključak: i tako je konobarica s ruba luksuznog vjenčanja, djevojka bez snova, postala žena koja je spojila obitelj, pokrenula lavinu promjena i pronašla ljubav koja ju je čekala godinama. Sve je počelo jednim korakom kroz vrata dvorane, sve je počelo slikom. Ali završilo je životom ispunjenim smislom, ljubavlju i ponosom. Klara Novak je odrasla. Više nije bila ona sramežljiva djevojčica koja je čitala knjige u kutu sobe dok je sestra radila duge smjene u restoranu. Sada je bila mlada psihologinja, diplomirana u Beču, s nevjerojatnim osjećajem za ljude. Ali i s jednom dubokom ranom u sebi, osjećajem da će uvijek biti ona druga sestra, bez obzira koliko Ana ponavljala da su ravnopravne, bez obzira na sve što je prošla uz nju. Klara je često osjećala kao da živi u Aninoj sjeni. Sve je kulminiralo kad je, po povratku u Hrvatsku, Klara dobila ponudu za posao u samoj zakladi Lara. Prvo je bila oduševljena, no ubrzo se javila tjeskoba. Ako ostanem tu, rekla je Ani jednog jutra dok su pile kavu u vrtu, ljudi će me uvijek gledati kao tvoju mlađu sestru. Nikad kao Klaru. Ana je dugo šutjela, a onda rekla: onda idi i napravi svoje. Idi tamo gdje te neće povezivati sa mnom, ali gdje ćeš ti moći pomoći onima koji trebaju tebe. Put u sjevernu Hrvatsku, nova misija. Klara je odlučila preuzeti izazov u jednom malom slavonskom selu, gdje su trauma, siromaštvo i depresija ostavljali duboke tragove na mladima. Pridružila se timu psihologa u lokalnom centru i počela graditi povjerenje među ljudima koji su izgubili nadu. Tamo je upoznala Ivana, učitelja informatike koji se brinuo o svojoj teško bolesnoj sestri. Bio je povučen, pomalo ciničan, ali imao je jedno od onih srca koje kuca tiho, ali snažno. Isprva su se često sukobljavali. Klara je bila urbana, obrazovana, puna energije, dok je Ivan bio realan, tihi borac sa svojim demonima. No dan po dan, prepirku po prepirku, dogodilo se ono neizbježno. Zbližili su se.